U sklopu Poliklinike Bilić Vision otvorili smo specijalizirani centar za liječenje suhog oka. Naša namjera je primijeniti najnovije metode dijagnostike i liječenja suhog oka kako bismo svakom pacijentu mogli ponuditi terapiju prilagođenu njegovim specifičnim potrebama. Suho oko je jedno od najčešćih očnih stanja današnjice. Radi se o poremećaju suznog filma, zaštitnog sloja koji vlašti i štiti površinu oka. Kada taj sloj nije stabilan, javlja se peckanje, osjećaj pijeska, crvenilo ili povremeno zamagljenje vida. Procjenjuje se da između 30 i 50% odraslih ima simptome suhog oka. Najčešće ga vidimo kod osoba koje puno rade na računalima, korisnika kontaktnih leća, žena u menopauzi, pacijenata s autoimunim bolestima ili onih koji uzimaju određene lijekove. Rezultati vida u velikoj mjeri ovise o kvaliteti i stabilnosti suznog filma, zato je važno prepoznati simptome na vrijeme i pravovremeno započeti liječenje. Redoviti pregledi i personalizirana terapija omogućuju očuvanje zdravlja oka i dugoročno poboljšanje ugodnosti i jasnoće vida. Liječenje prilagođavamo vrsti suhog oka i stupnju bolesti, pristupajući svakom pacijentu individualno. Dijagnostika je ključan korak u razumijevanju suhog oka. Radimo detaljnu analizu suznog filma, lipidnog sloja i funkcije Majbomovih žlijezda. Suho oko nije stanje koje je moguće riješiti jednim tretmanom. Redoviti pregledi, pravilna terapija i suradnja pacijenta ključni su za dugoročan uspjeh. U Centru za suho oko Bilić Vision brinemo o vašem zdravlju i kvaliteti vida.